Aj se svima, ovdje Road Blasters. Danas ću da malo pokažem igricu koju sam nedavno snimio, a to je baš igrica koja se zove Street Racers ili tako nešto, nisam siguran. Ovo je kao auto koji sam kao posljednje kupio i to. Sada ću da malo testiram kako ide, uglavnom do 3 pokušaja nazad. What the heck, znači 2000 mogu zaraditi na ovom testu. Dakle, ovdje mogu da ga nadogradim, vjerovatno, ali samo da vidim, aha, dakle, dobro. Odlično, kako ovo ide sada, sad moram ponovno, ostam što moram da ga skresam. Odlično, znači ja sam već nagrio. Nagrijena zvrka koja ovdje. Kako BMW ide, Jo Bože, kako šiba ovaj BMW. Просто другом кида 100 на сат. Треće može 150, nekako da nagura. Trako boga mi.
Dobro, ovo ću malo nagrovati, sad mi fali još nešto novca, dobro. Ovo ću na primjer 800 ovih djavola. Znači ovo je ekstra uglavnom. Ovo je super ljudi. Znači ovo je brutalno premoćna igrica. Koju bi znači najtoplije preporučio svima. A pogotovo novijim generacijama. Zato što je igrica znači bukvalno ekstra, znači ja sam ostao bukvalno bez riječi kad sam je prvi put probao. Da u faktičkom smislu u početku nisam ni želeo da spomenem ovu igru jer je delo u početku bezvredno, ali sad kako sam počeo da sve više raslam na YouTube-u, to sam primetio i shvatio da nove generacije traže ove igrice ovakvog tipa naravno. Primijetio sam da je jedan od boljih youtubera preporučuje da snimim igrici i poneki vlog malo manje oko vlogova, a sve više igara, eto, prihvatam njegov savjet. Tako da, šta da kažem, di bog, to je mnogo veći. Ajde sad još nešto na...
I to bi vjerojatno bilo to, ljudi. Ćao.